Jedna od glavnih predrasuda koju ljudi imaju je da se fleksibilan može postati samo u mladim danima dok si dijete i da se kad dođeš u neke godine na tom radi da je to gotova priča, ali ja mislim da to nije istina, da se u svim razdobljima života može postići dobra fleksibilnost, ali ako se na tome radi kako treba, ako se ima dobar pristup, i zato ću ti u ovom videu pokazati i otkriti tajnu gimnastičke fleksibilnosti u 4 koraka, odnosno 4 koraka kako postići dobru fleksibilnost u bilo kojem periodu života. To zapravo što je najvažnije da ti treba možda 10-15 minuta dnevno da bi sve ovo odrađivao, tako da ja mislim da će ti ovo pomoći da postigneš tu svoju razinu fleksibilnosti, bilo da želiš unaprijediti svoje zdravlje, da jednostavno budeš fleksibilan zato što je to nekakav cilj, ili ono što je još važnije ako si sportaš, da ti pomogne da imaš bolju izvedbu na terenu. Dakle, ako si sportaš bilo kojeg drugog sporta osim gimnastike, posebno sportovi koji se puno kreću, mijenjaju zapravo kretnje, mijenjaju smjer kretanja, to će ti puno, fleksibilnost će ti puno pomoći da lakše mijenjaš smjer kretanja, da budeš agilniji, i zato ova 4 koraka će ti jako pomoći da unaprijediš svoju fleksibilnost. Tako da krećemo odmah sa ova 4 koraka. Prvi korak tajne fleksibilnosti je da se dobro zagriješ prije bilo kakvog istezanja. Dakle, da bi postigao naravno fleksibilnost moraš se istegnuti, moraš se istezati, raditi na tom redovito, ali prvo, prije nego što krećeš na bilo kakvo razgibavanje i istezanje, trebaš se dobro zagrijati. Dakle, to može biti bilo kakvo zagrijavanje koje ti želiš, može biti nekakve vježbe skokova, neki čušnjevi, bilo koje vježbe snage, ali neke vježbe koje koriste cijelo tijelo i koje će ti zagrijati cijelo tijelo da onako se osjećaš da si se prigrio. To ne mora trajati ništa dugo. Minuta, dvije ovakvog zagrijavanja je dovoljna da već osjetiš da ti je puno lakše se razgibavati. Jer stvarno na vlastitoj koži sam osjetio da kad ovako ništa ne radiš, ideš trenirati i prvo se ideš istezati i razgibavati, puno je teže postići tu neku poziciju fleksibilnosti i stegnuti se kvalitetno nego kad se dobro zagriješ ili kad se čak malo zagriješ. Kad je tijelo već malo onako prigrijano, puno je lakše se dobro rastegnuti i razgibati nego kad si skroz hladan. Dakle, odradi nekakve vježbe, malo trčanja ili nekakve skokove, čušnjeve, bilo šta, minuta, dvije je stvarno dovoljno da se tijelo već zagrije, da bude puno lakše se razgibati, jer kad se dobro zagriješ, puno ćeš se lakše razgibati i tako ćeš doći do te željene fleksibilnosti. Drugi korak koji je jako važan, moraš znati, je da ćeš trpiti puno boli, da se to jednostavno ne može zaobići. Koliko god htio preskočiti ovaj korak, jednostavno ne možeš zaobići to da ćeš morati trpiti bol, ali to je jedan sastavni dio i zapravo ono što je još važnije od toga da ćeš trpiti bol je da kad se dobro zagriješ, trpit ćeš puno manje boli. I zato je jako važno da se dobro zagriješ onaj prvi korak, da trpiš puno manje boli i onda ćeš samim time doći do te željene fleksibilnosti, jer koliko god više boli trpiš, to ćeš doći do bolje fleksibilnosti. I zapravo ono što je još važnije, što duže trpiš tu bol, doćeš do bolje fleksibilnosti. Dakle, nije važno da trpiš najveću moguću bol, već da onu bol koju možeš trpiti, koja ti je podnošljiva, trpiš što duže vremena možeš. Dakle, bolje je držati 5 minuta nego 2 minute. Naravno, to je sad karikiram, ali bolje je držati 2 minute, 3 minute nego 30-40 sekundi. Ali važno je da trpiš što veću bol možeš. Naravno, ne treba ni pretjerivati da se pokidaš, ali što veću bol možeš, to bolje, to ćeš brže napredovati i što duže vremena, to bolje. Naravno, ne treba ni držati sad više od 4-5 minuta u jednoj poziciji, ali što duže, to bolje. I treći korak koji je jako važan za postizanje dobre fleksibilnosti je da kad se zagriješ, kad napraviš taj prvi korak, prođeš sve glavne pozicije fleksibilnosti koje postoje i koje ti trebaju. Dakle, u gimnastici su to pozicije fleksibilnosti podijeljene u 3 kategorije, odnosno u 3 skupine, a to su pretkloni, špage i ramena. Naravno, možda za tvoj sport tebi je osobno potrebno nešto drugo. Dakle, mislim da ove pozicije obuhvaćaju sve ono najvažnije. Dakle, obuhvaćaju zadnju ložu, odnosno noge, obuhvaćaju kukove i obuhvaćaju ramena. Tako da mislim da je to nešto najvažnije da prođeš. Dakle, da prođeš pretklon, da sjedneš na pod i da se pokušaš sklopiti dole što više. Isto to napraviš i sa raširenim nogama. Nakon toga da prođeš špage ili one predvježbe špagi, da prođeš te neke lagane elemente, odnosno pozicije prethode špagi. Dakle, da ti jedna noga stopala na podu, noga je po 90 stupnjeva, a druga noga je pružena i takve neke pozicije. I da istegneš naravno ramena, samim time i leđa i još ostale naravno pozicije koje tebi trebaju, ali da kad se jednom zagriješ, prođeš sve te pozicije fleksibilnosti. Dakle, da radiš na fleksibilnosti cijelog tijela odjednom i zapravo sistematično. Dakle, da ne radiš danas jedan dio fleksibilnosti, sutra radiš drugi dio fleksibilnosti, nego kad se zagriješ, prođeš sve te pozicije i da prođeš sve te pozicije, svejedno će ti trebati 15 minuta, što nije uopće puno i mislim da je to najbolji način
da se dobro razgibaš, jer kad razgibaš jednu poziciju fleksibilnosti, ideš na drugu, onako zadovoljan s onim što si napravio, bude ti puno lakše i jednostavno, generalno, kad odradiš sve to zajedno, već si napravio puno tog posla, puno si više napredio. Tako da mislim da je najbolje da prođeš sve te pozicije fleksibilnosti zajedno, jednom kad se zagriješ, a ono što je četvrti korak je da radiš u postepenim koracima. Dakle, da postepeno ideš prema tom nekom određenom cilju. Ako želiš doći, ne znam, u špage do poda ili do te određene razine fleksibilnosti, nemoj si postaviti da to dostigneš za tjedan dana, jer možda će ti trebati ipak malo više, možda će ti trebati mjesec dana, ali zato si daj vremena, radi u postepenim koracima, da zadavaj si male ciljeve, da svaki tjedan ostvaruješ neke ciljeve i onda ćeš tako doći postepeno, malo po malo, ostvarujući male ciljeve do tog svog velikog cilja i na kraju krajeva do tog rezultata. Ali ono što će ti najviše pomoći u tome da ostvariš taj cilj je da pogledaš neke još posebne videe u kojima sam pokazao kako postići određene pozicije fleksibilnosti. Dakle, na kartici gore su videi kao što su pretklon, raznožni pretklon, špaga ili muška ili ženska špaga i ja se nadam da će ti to pomoći da dodatno još razgibaš sve te svoje pozicije fleksibilnosti. Naravno, ima i video u kojem sam pokazao kako se istezati cijelo tijelo, tako da i to ti može također pomoći, ali ono što želim da zapamtiš iz ovog videa su ova 4 koraka, dakle, za postizanje dobre fleksibilnosti, a to je da prvo se dobro zagriješ prije nego što radiš bilo kakvo istezanje, drugo da ćeš trebati trpiti bol i da što duže trpiš, to će biti bolje, treće je da jednom kad se zagriješ prođeš sve pozicije fleksibilnosti koje ti trebaju i četvrto je da radiš postepenim koracima do dostizanja svog cilja. Dakle, nemoj se previše žuriti, nemoj ići prejako, prenaglo, već drži postepeno i ostvaruj male postepene ciljeve i to će te dovesti do tvog velikog cilja i do tvog rezultata. Za kraj, ovdje na kartici pogledaj video kako naučiti mušku špagu, jer mislim da će ti to stvarno najviše pomoći u tvom treniranju i ostvarenju svih tvojih ciljeva. Ja se nadam da je ovo bilo korisno, hvala ti što si pogledao ovaj video, vidimo se opet u sljedećem videu.